došli smo u Slavoniju naći nešto što nam treba za naš posebni recept. A šta tu imamo najbolje? Pa svinje su u Slavoniji najbolje. Dobar dan, Stanko. Dobar dan. Živio, koliko imaš ovih sretnih svinja? Ovdje ima oko 2000. 2000? Da. Do koje veličine ih uzgajate? Pa od 25 do nekih 130. Svaka čast. Baš vam izgledaju jako sretne ove svinjice. Jesu. Odgovara im uvjeti i temperatura i sve ostalo. Hrana. Samo jedu, piju, spavaju, rastu. Jedu, piju, spavaju. Pa to je život. Super, znači vode zdrav život. Tako je. Stanko, ovo je tu već velika proizvodnja. Je li od početka bila tako? Pa i ne baš ovoga. Nekad nekih 80-ih godina se nešto počelo s nekim puno manjim oblikom, a sada je to krenulo u ozbiljnu proizvodnju negdje 2008. godine. Pa da li se ovo meso vaših svinja može kupiti i kod vas? Meso se može kupiti isključivo u Lidlovim policama. Pa to je super, onda ću ja skočiti do Lidla, kupiti jedan dobar komad mesa i imam jedan krasan recept koji ću kasnije napraviti. A sad idemo na malo mirisnije mjesto. Gdje si, Max, živio? Bog, dobar dan. Lako tebi ovdje miriše, stari, ko u raju. Ovo je kuharski raj. Stari, dođeš... Ovo je nevjerojatno. Da. Otkud sada začinsko bilje u Zagorju? Bilje u Zagorju. Pa nema ga nigdje, mora biti tu. Počeli smo malo na nagovor našeg kupca, jer prije smo se bavili proizvodnjom cvijeća. Cvijeća? Cvijeća, da, svog vrsta cvijeća. A budući da toga ima svuda, mi smo tražili nešto čega nema. I u razgovoru sa Lidlom smo krenuli na to začinsko bilje i onda smo u obitelji se svi zajedno. Znači ovo je obiteljski posao? Da, obiteljski posao, zajedno smo se sjeli, dogovorili. Jedva čekam skuhat nešto s ovim vašim prekrasnim biljem. Ovdje vidim divan ružmarin. Da. Koliko vrsta začinskog bilja imate? Pa ima ukupno 12-13 vrsta različitih. Ne idu sve iz reznice, ne idu sve iz sjemena. Ovo miriše kao onaj moj doma. Pa to je ta sorta. Ta sorta, prava naša, a, prava mediteranska. Da, da. Joj, divan je. Mi beremo, u biti pakiramo 3 puta tjedno. Svaki tjedan, cijelu godinu. I to skoro sve ide za Lidl? Da, većina ide za Lidl. Ostalo sami pobrstite? Nešto i sami. Nešto sami. Puno je jednostavnije kuhati sa svježim začinskim biljem, dajeti jednu svježu aromu, jedan bolji ukus i jednostavno teško je pogriješiti. A mogu ja to kušati ovako, tu? Da, sve je certificirano Global Gapom. I prati se svaka biljka od sijanja do dućana, tako da sve sigurno. Onda prati i ovo jer ovo ide sa mnom. Može. Ako mene pitaš, trenutno sam u raju svakog kuhara. Imamo divni lungić slavonske svinje i svo čudo svježih začina. Napravit ćemo jedan jednostavni recept, a tako fora. Prvo što krećemo je biž ili grašak. Na malo mladog luka prodinstat ćemo biže sa maslacom i timjanom ili majčinom dušicom. Tavu direkt na vatru, stavit ćemo malo maslaca da se rastopi. Vidjet ćete koja super fora, kako se na vrlo jednostavan način može začiniti lungić sa aromatičnim biljem, da dobijete jednu skladnu formu i fantastičan okus. Ajme, ovo izgleda kao najljepši herbari na svijetu. I sve dobro posolimo i popaprimo. I ovaj divan lungić zamotamo u začinsko bilje. Uuu, lijepo miriši. I ide grašak u tavu. Promiješamo i pustit ćemo 5 minuta da se radi. I ide naš lungić ovako direktno u papiru na ploču. Evo, gotovi smo.